Predstavnici Zagrebačke županije na čelu sa županom Kožićem obišli su općinu Rakovec. Održan okrugli stol, suradnja sigurne kuće s institucijama u zajednici u Krapini. Župan Kolar podijelio cvijeće zdravstvenim djelatnicama u Zagorju. Predavanje o ženskom zdravlju, žene to smo mi u Zaprešiću. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić obišao investicije u općini Rakovec. To su izgrađena prva faza nogostupa kod zgrade općine vrijedna više od 400.000 kuna, uređena županijska cesta iz Rakovca prema Mlaki, nova asfaltirana cesta prema Dropčevu te tamošnji novi društveni dom. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić obišao je prvu fazu izgrađenog nogostupa u Rakovcu. Radi se o vrlo vrijednom projektu za ovu općinu, koja je stvorio ponajprije jednu novu vizuru samog mjesta Rakovca, koje je u biti sjedište općine Rakovec. Nogostup, prva faza, evo druga je, za prvu smo osigurali 480.000 kuna, za drugu 350. Župan je obišao i novu asfaltiranu županijsku cestu Rakovec-Mlaka. Radi se o najvažnijoj i najprometnijoj cesti u općini. Predstavlja najbrži i najkraći pravac prema čvorištu Sveta Helena, prema autoputu i naravno prema gradu Zagrebu. Izgrađen je i novi društveni dom Dropčevec s uređenim parkiralištem i dječjim igralištem. Ovo je jako važan projekt za mještane sela Dropčevca, za sve stanovnike općine Rakovec, za mlade, za udruge, a posebno za našu djecu. Gdje smo sudjelovali sa 630.000 kuna, pa smo još dva igrališta po 200.000 kuna ukupno, pa smo i neku cestu za 150.000 kuna. U komunalnu, prometnu i društvenu infrastrukturu općine Rakovec te uređenje 4 dječja igrališta Zagrebačka županija u prošloj godini uložila ukupno 3,7 milijuna kuna. Veći projekti ne bi mogli biti niti izvedeni ovdje u općini Rakovec da nema ovakve velike potpore Zagrebačke županije. Ne bi toga sve skupa bilo da nemate načelnicu koja skrbi, koja se trudi, koja pronalazi sve moguće izvore financiranja da se dođe do zatvaranje financijske konstrukcije. Stanovnicima će društveni dom koristiti za niz aktivnosti i okupljanja, a mnoge udruge ondje će moći djelovati. Župan je izrazio nadu da će i u budućem vremenu zajednički ostvarivati mnogo projekata, kako na prostoru općine Rakovec, tako i cijele Zagrebačke županije. U Krapini je održan okrugli stol u sklopu provedbe projekta Novi početak pod nazivom Suradnja sigurne kuće s institucijama u zajednici. On je za cilj imao povezivanje institucija koje pružaju podršku žrtvama nasilja u obitelji s Domom za žrtve nasilja u obitelji Novi početak. U sklopu projekta Novi početak održan je prvi od 8 okruglih stolova simbolično na Dan žena. Nositelj i prijavitelj projekta je Krapinsko-zagorska županija, stoga je zamjenica župana iznijela određene statističke podatke o položaju žena. Kada za isto napravljen posao, za isti položaj, za istu funkciju žene još uvijek primaju manju plaću, na razini Europske unije to je oko 14%, na razini Republike Hrvatske 17%. U situaciji kad na upravljačkim pozicijama u poduzetništvu imamo 10% žena, kada u Krapinsko-zagorskoj županiji još uvijek je 25% žena na nekim ili kao osnivačice ili kao vlasnice određenih tvrtki ili poduzeća. Projekt Novi početak traje 30 mjeseci, točnije do 9. prosinca 2023. godine. Partneri na projektu su Dom za zdravlje žrtve nasilja Novi početak i Centar za socijalnu skrb Krapina. Ukupna vrijednost projekta iznosi 11,6 milijuna kuna te u potpunosti financiran iz Europskog socijalnog fonda. Izgradnja, odnosno uspostava savjetovališta u novom povećanom opsegu od 12 do 15 korisnika, kao i radovi koji se odnose na uređenje savjetovališta za žene žrtve nasilja u obitelji. Omogućen je dodatan smještaj, dakle kao određeni prijelazni oblik smještaja
smještaj u stanovima korisnika i korisnica u domu. Isto tako korisnicima se omogućuje i stjecanje određenog obrazovanja čime se povećava njihova konkurentnost na tržištu. Preostali okrugli stolovi održat će se kroz idućih 18 mjeseci na određene datume, baš kao što je danas Dan žena. Povodom Dana žena župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar obišao je zdravstvene ustanove. Tako između ostalog cvijeće uručio i djelatnicima i ravnateljici specijalne bolnice Krapinske Toplice. Povodom Dana žena župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar podijelio je cvijeće zaposlenicama zagorskih zdravstvenih ustanova. Zahvaljuje se na svemu što rade prema svojoj obitelji, na poslu i na ukupnom doprinosu za razvoj društva. Dobar dan svima. Prije svega bi dozvolite da danas na 8. mart, međunarodni praznik žena, čestitam svim ženama njihov dan i zahvalim se na svemu onome što rade u svojem životu i prema svojoj obitelji i u poslovnom okruženju i ukupnom doprinosu za razvoj društva. I ove pandemijske godine za Dan žena fokus je bio na zdravstvene ustanove, kako bi se odala zahvalnost zdravstvenim djelatnicima koje već 2 godine rade u nenormalnim uvjetima korone. U nekim djelatnostima žene još uvijek nisu ravnopravne sa muškarcima. Mi smo danas ovdje da prezentiramo jedan pozitivan primjer, jer imamo uspješnu mladu ravnateljicu zdravstvene ustanove u kojoj je preko 70% zaposlenih žena, ali koje drže 70% rukovodećih mjesta i položaja. Ravnateljica bolnice Željka Žnidarić zahvalila se županu na uvođenju tradicije dijeljenja cvijeća zaposlenicama specijalističke bolnice. Jer htio to neko priznati ili ne, jedan cvijet i zapravo još više znak pažnje svakoj ženi izmami osmijeh na lice i uljepša nam evo ovu, možda ne baš tako lijepo svakodnevicu s kojom smo suočeni trenutno. Hvala županu još jednom na cvijeću i koristim isto tako priliku da svim našim zaposlenicama i isto tako svim ostalim ženama zaželim sve najbolje povodom našeg dana. Hvala vam. Osim zdravstvenim radnicima, sretan Međunarodni dan žena svim ženama bez obzira gdje je radile. U sklopu projekta Aktivan i uključen u Zaprešiću, a povodom Dana žena, održano je predavanje o ženskom zdravlju Žene to smo mi. Prije samog početka predavanja, gradonačelnik Zaprešića okupljenim damama podijelio je ruže i čestitao im njihov dan. U sklopu poticanja programa aktivnog starenja, projekt Aktivan i uključen na Dan žena u klubu umirovljenika, održano je predavanje namijenjeno upravo ženama. Radilo se o predavanju o ženskom zdravlju Žene to smo mi. Eto, povodom Dana žena odlučili smo napraviti jedno kratko predavanje o zdravlju žena, u stvari jedno općenito predavanje s obzirom da je ovakva situacija kakva je vezana uz koronu, vezana uz ovu svjetsku i europsku situaciju, ratnu situaciju. Nije nam nikome, nije lijepo, nije nam ugodno, pa mislim da tako jedno predavanje dobro dođe svakom. Sve radionice i predavanje u sklopu projekta Aktivan i uključen su besplatne, a sam projekt financiran je iz fondova Europske unije. To je financirano iz, u ovom našem projektu koji evo ga traje već godinu i nešto. Uključeno je do sad bilo već više od 400 raznih ljudi, znači ukupno kad gledamo i one ponavljače, možda već više od 1000 ljudi je sudjelovalo u ovom projektu. Bilo bi nam drago da je bilo malo i mlađe populacije. Ali eto, naše umirovljenice su našle svog vremena i iako je vrijeme ručka, eto, u lijepom broju smo se okupili i uglavnom svim Zaprešćankama sretan dan žena. Prije početka samog predavanja gradonačelnik Zaprešića iskoristio je priliku svim damama čestitati Dan žena i podijeliti ruže. Evo, sa posebnim zadovoljstvom, sa posebnim veseljem, dakle, evo, čestitam danas na 8. ožujak, Međunarodni dan žena, i svim našim ženama, majkama, sestrama, djevojkama, bakama i svima želim svako dobro povodom ovog dana, ali moja poruka je da želim samo sretan današnji dan, želim sretan dan i ostalih 364 dana u godini. Za kraj valja napomenuti kako će se projekt Aktivan i uključen provoditi do 15. lipnja 2023. godine.
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje pretežno sunčano vrijeme u prvom dijelu dana, dok se u drugome dijelu očekuje povećanje na oblake. U jutarnjim satima očekuju se temperature oko -5, a najviša dnevna temperatura na području gradova Krapine, Velike Gorice i Zaprešića kretaće se oko 10, te Zagreba oko 8 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati, a do tada ugodan dan i doviđenja.